Dobar dan, lijepi vam pozdrav i dobrodošli iz predivnog grada Đakova. Ovo je jedan meni poseban povod dolaska ovog grada. Volim ja Slavoniju. Evo, nalazimo se u ovom Centru za kulturu Đakovo i povod je jedan stvarno za mene Emotivan. premijera filma Plavi kaputić, a Plavi kaputić nije samo mali kaputić, taj Plavi kaputić je simbol djece Domovinskog rata i taj Plavi kaputić je nosila jedna prekrasna mala djevojčica svega 6 godina, starija od mene samo godinu dana. Nažalost, djeca smo tog ružnog razdoblja, tako da je ovo meni bio najveći povod da ju nakon 30 i nešto godina upoznam, a ona je ovdje tu sa mnom, danas odrasla žena, majka, vodi sasvim normalan obiteljski život, kao što su rekli u dokumentarcu. Željka, ovo je stvarno velika čast nakon 30 godina da te upoznam. Specijalno sam iz Karlovca došla da upoznam tu. Sjećam se kao mala tog uplakanog lica i nikad nisam mislila da će se baš ovaj dokumentarni film o tebi snimat. I vodiš svoj život, odrastaš, čak nisam. Kad sam taj u mnogim dokumentarnim filmovima, kad dođe o tom Vukovaru, dokumentarci, zapitala pa gdje je ta djevojčica ili živa, jer znamo nakon što se dešavalo nakon tog pada heroja, jer je stvarno heroj. I tako da mi je apsolutno drago da te upoznam, jer nisam ni očekivala da će se ovaj dokumentarni film uopće snimat. Tako da, evo, reci mi, Željka, kakve su prve bile reakcije kad je bio premijerno pušten taj film? Još od prošle godine vrti se tu oko jeseni, kad baš u tvom mjestu mislim da je bila ta premijera. Kakva je bila prva ta reakcija? Znam da ti je bilo malo emotivno to gledat, nisi htjela do same premijere. Nisam ga htjela pogledati do same premijere, ali to je meni inače uvijek emotivno. I večeras mi je bilo emotivno i večeras sam se pustila, jer ja sa hrvatskim braniteljima i sa njihovom boli živim 31 godinu. I s njima dijelim i tugu i sreću. I čak sam imala priliku i da odem iz Vukovara, ali ne mogu, jer ja Vukovar živim, kao što sam rekla i u Vukovar, filmu i sve. dišeš. I rekla sam da trebam ostati u Vukovaru za liječit mu rane. Jer Vukovar je moj grad i Vukovar je puno dao meni i mislim da puno trebam dati njemu. Ovako, dječje suze nisu ono što je snimljeno, ono što gledamo, kad prikažu tebe kao malu djevojčicu, u tom trenutku pred očima kao jednoj šestogodišnjakinji je ubijen tvoj najvažniji, kako ga kažeš, nazivaš Anđeo čuvar. Jesi očekivala da može neko tako u ljudima ima snage nešto tako napraviti? Pogotovo jednom momku koji je tek počeo se razvijati, koji je tek otkrivao sigurno život. Nije ti, pretpostavljam, Pa to. čujte, ja sam u to vrijeme imala 6 godina, ja sam vidjela da se oko mene događa nešto ružno, iako nisam shvaćala što se to točno događa. Ali ta 3 mjeseca provedena u zgradi broj 13, iskreno, ja nisam ni imala vremena da osjetim strah, jer su uvijek branitelji došli kod nas kad bi bili veliki napadi, kad bi se trebalo igrati s nama, kad bi trebali ići spavati, tako da mi nismo imali vremena ni osjetiti taj strah. Ja sam prvi put strah osjetila tog 19.11. kad Kad je su Vukovar četnici pao. došli po nas u sklonište i kad smo mi krenili, kad sam vidjela da to nije grad kak je bio prije 3 mjeseca, da je sve razoreno. Leševi su bili dolje, oni su bili svi naoružani, bradati, prljavi. Čak u jednom trenutku kad smo išli prema gradu,
prema centru gdje su i ubili Acu, u jednom trenutku su nas zaustavili i četnici su prošli pokraj nas sa onom njihovom crnom zastavom gdje je bio kostor. I pjevali su bit će mesa, klaćemo Hrvati. Sjećam se to da se naježe se. I u biti u tim trenucima sam ja više osjećala strah nego kroz ova tri mjeseca, jer su oni uvijek bili tu. I naša zvijezda vodilja je bio naš ujak. I on je bio osoba koja je nama dao snagu i njegovi prijatelji. Tako da nismo imali vremena za to. Uh-huh. U progonstvu si bila 11 godina, da. Kao što je rečeno u tvom dokumentarcu. Nakon 7 godina si se prvi put vratila u Vukovar da vidiš stanje. 90... Nije bilo lako, mama te nije. Dosta vidimo u ovom dokumentarcu smirivala. Ne možeš... Nisi mogla vjerojatno očekivati da svoju rodnu kuću u ovakvom stanju. Da, nisam mogla vjerovati da je to netko mogao napraviti, ali eto te 97. godine kad sam išla u Vukovar. Znači, moj prvi susret sa Vukovarom mi je omogućio i doveo me moj kući moj prijatelj Jako Sedlar. Jer smo snimali filme Anđeli rata. Tako uh-huh. I eto on je, od tada smo baš prijatelji, kad me tišti i kad isto želim odustati, on je isto ta osoba koja me podupire i koja kaže da ja to mogu, da sam jaka, da... Rekao je da on je inače snimio 200 tih filmova, ali da mu je ovo bio baš najteže, je li ispunio onako sva očekivanja. Pratio je sve te tvoje godine, odrastanje, je li baš onako, jesi onako malo ljuta što onako drugi se nisu usudili tome napraviti, jedino baš on? Ne, ja mislim da je Jako jedina prava osoba koja je to mogla napraviti, uh-huh. Jer to je osoba, baš što ste rekli, osoba koja je gledala moje odrastanje, koja je gledala moj povratak kući, koja je meni pomogla da se vratim kući, isto kao i doktor Eljuga, i tako da mislim da on jedina prava osoba koja je mogla napraviti takvu priču, Željki Jurić. Uh-huh. Reci ovako, u progonstvu si bila u Zagrebu, u Španskom. Navela si da si proživljavala i malo i ta omaložavanja, jer shvaćam da neko ko ne doživi baš onako boli, ne može shvatiti onako koliko si ti, kako si ti to uspjela onako nadjačati sama sebe. A čujte, bilo je teško, nije se to samo meni događalo. Znači, to se događalo svoj djeci koja su bila prognana i svima nama koji smo bili u progonstvu u tim barakama. Jer mi smo za njih bili do tepenci, bili smo stranci. I kad dođeš iz jedne male sredine u jedan veliki grad, gdje je gužva, gdje je buka, to je bilo napraviti jako težak balans. Reci mi, danas živiš u Vukovaru, sretno oženjena supruga, majka, vidimo da je tvoja kćerka na ovoj premijeri. Kako bi voljela onako vidjeti Vukovar? Rekla si da su još onako rane. Pa rane će se uvijek osjećati, jer Vukovar je jako specifičan grad, jer živi žrtva i agresor. U Vukovaru je problem, mislim ne u Vukovaru samo problem, problem je u cijeloj državi što su branitelji bačeni na marginu, što meni užasno smeta. Tražimo još 1800 tijela posmrtnih iz Domovinskog rata. Mnoge majke su umrle, neće uopće uspjeti zapaliti djetetu svijeću na zadnjem počivalištu. Mislim da su to stvari o kojima treba pričati. I problem je što nama branitelji jako puno oboljevaju od karcinoma, od srčanog udara. I po tom pitanju bi trebali nešto napraviti. Jer godine idu. Kaže, ona ima 55 godina, umro je mlad. Ali smo se mi pitali zašto je taj čovjek umro mlad. Prošli su ratišta, prošli su logore. 6 godina su oni derali čizme. Nije to samo Vukovar, to je bio i Bljesak, to je bila i Oluja, to je trajalo. I mislim da bi se po tom pitanju trebalo više pozabaviti.
Velika si strastvena navijačica Hajduka, čak si i počasna članica. I vidimo u dokumentarcu da su ti dosta i javne osobe dale potporu. Među najvećima je Marko Perković Thompson. Želja ti je napraviti muzej stradanja djece u ratu u tvojom mjestu Berek, znači gdje si se udala. Hoćemo onda konačno nekako učiniti tu jednu veliku uslugu za sve ono što si proživjela, za sve ono što nam prenosiš, da ti taj san bude ispunjen. Pa ja vjerujem da ću ja svoj san ostvariti, ali ja nisam osoba koja odustajem. I ako pokušam odustati, onda branitelji su tu koji mi ne daju da ja odustanem. Znači, zahvaljujući njima ja idem dalje i to je već 31 godinu. I ja vjerujem da ću ja ostvariti svoj san. Evo, što danas radi Željka? Jer vidimo, saznala sam da vodiš i obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, je li to i danas funkcionira? Vidjela sam tu su životinje. Evo, kako danas Željka živi i što u budućnosti onako nama želiš prenijeti neku poruku? Pa ja danas živim jako lijepo, imam prekrasnog muža, prekrasno dijete, imam posao i imam sve što mi treba. Bitno da su mi oni zdravi, to je to. I idemo dalje, idemo se boriti i nema odustajanja. Izjavila si da su ti se mnogi na tvom imenu i obogatili, ne znam šta, evo što bi im poručila na takve stvari koje ti se onako na malo na zlobne način rade? Ja samo mogu reći na to, ja imam bogatu dušu, imam jako puno prijatelja i moja duša čista, ja mirno spavam. A ovi koji su zavrnili, nek se pravdaju. Evo, za kraj ovog YouTube-a intervjua za kanal, od srca hvala što si pristala na ovaj intervju. Koju bih htjela dati poruku kad ovaj video izađe? Ovaj 1.10.2022. ću definitivno zapamtiti. Koja bi tvoja bila poruka? Pa evo, meni bi poruka bila da se Hrvatska opet ujedini, da se opet osjeti to zajedništvo kao što se osjećalo 1991. i da se potrudimo jednima drugima pomoći. A ne gledati ko što ima, nego pomoć kako smo si pomagali ti 90. godine. Mislim da ćemo i da bi onda tako uspjeli. A zašto to kažem i zašto to stalno naglašavam? Zato što imamo djecu, a djeca su naša budućnost. Kako su branitelji 90 godina nama stvorili temelje domovine Hrvatske, ostavili su nama da ih gradimo. Mi ih gradimo i naše djeci trebamo pokazati kako da i oni nastave graditi, da ne izgubimo Hrvatsku. Evo, nadam se, Vukovar stoji grad i uvijek će stajati, nećemo ga zaboraviti. Kad sam već došla do Đakova, ja ću se potruditi doći i do Vukovara baš da osjetim i dam tu čast i sebi i svim tim braniteljima koji su ponosno branili tvoj grad, da cvane i da se više nikada ne ponovi. Tako da, evo, Željka, hvala još jedan put na ovom intervju i na ovom baš onako emotivnom upoznavanju nakon 30 i nešto godina. Samo je godinu dana razlika između nas. Tako da, evo, Željka Jurić-Mitrović je sa nama, djevojčica u plavom kaputiću. Nemojte zaboraviti, ostvarite njezin san da izradi taj muzej stradanja djece Vukovara i da ta djeca koja su stvarno proživjela tu bol, da ne budu zaboravljena.